U sistemu srednjoškolskog obrazovanja Tuzlanskog kantona posebnošću svojih ciljeva i zadataka Srednja savremena umjetnička škola u Tuzli od školske 2021-2022. Godine predstavljaće važan element kulturnog razvoja. Akreditovane nastavni plan i program autorsko je djelo osnivača i strukturiran je tako da osigurava potreban standard općeg, gimnazijskog obrazovanja i stručno-umjetnički odgovarajući nivo opće kulture. Suština svega je zapravo da mi želimo srednjoškolce školovati kroz primjenu umjetnosti kao modela razmišljanja, pristupa, ali smo uspjeli izboriti se i napraviti tako da i u opće obrazovnim, ali i u stručno-umjetničkim predmetima mi zapravo primjenjujemo dramu kao osnovno sredstvo komunikacije između učenika i profesora, a s druge strane i kao način komunikacije učenika sa zajednicom ili sredinom u kojoj će raditi. Nama je u skladu sa Zakonom o srednjem obrazovanju odgoja naše kantona omogućeno dva načina školovanja srednjoškolaca. Dakle, prvi je da je ovo škola u statusu učenika redovnog obrazovanja, što znači da je učenik odabrao samo našu školu i ovdje ima i opće obrazovane i stručno-umjetničke, a drugi oblik i mogućnost jeste paralelno obrazovanje gdje dakle učenik već ide ili će ići u neku drugu srednju školu kao prvi izbor, u našem slučaju dolazi samo na stručno-umjetničke predmete, a mi iz sistema prve škole priznajemo sve ocjene iz opće obrazovnih predmeta. Krajem 2020. godine u Tuzli je uz saglasnost Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona osnovana Srednja savremena umjetnička škola Tuzla koja sa radom počinje na jesen. Iz ministarstva poručuju da je ova škola idealna prilika za usavršavanje znanja i vještina za one koji imaju afiniteta prema umjetnosti. Inače, ta srednja savremena umjetnička škola u Tuzli, pored tih zanimanja, ona se bavi i obrazovanjem učenika u smislu što mogu pohađati i redovnu tu školu, ali i kao paralelnu školu. Škola primjenjuje inovativan pristup obrazovanju oslanjajući se na iskustva i rezultate dugogodišnje primjene drame u odgoju kroz programe Pozorišta mladih Tuzle i Udruženja Mladi Tuzle. Ovom školom mi bismo voljeli da vidimo šta će se to desiti, a znamo već i pretpostavke su jako velike i mislimo da će doći do velikih rezultata kada drama i pozorište uđe u sistem obrazovanja. Ovakvih metoda primjene teatra i drame u obrazovanju ima svugdje u svijetu, ali u našoj regiji je takva metoda u radu sa srednjoškolcima i osnovnoškolcima jako malo zastupljena u obrazovanju i evo sada svi oni koji imaju priliku, svi koji žele da takvu jednu vrstu obrazovanja primjene na svojoj djeci i djeca prođu kroz to da jednostavno upišu ovu školu. U prvoj generaciji mi ovu metodu želimo primijeniti u dva polja. Prvo jeste umjetničko zanimanje i ono nosi zvanje izvedbeni animator dramske umjetnosti i edukacije. To je srednjoškolac koji će kroz umjetnost uočavati potrebe zajednice u kojoj živi i pokušati kroz različite programe umjetničke ili kulturne djelatnosti zapravo dati odgovor. Nekad će to biti sredstvo prevencije, nekad sredstvo informisanja, a nekad sredstvo pod znake navoda napadanja i direktnog suočavanja sa tim problemom. Suprotno tom zanimanju jeste drugo zanimanje, mi ga smo ga nazvali omladinski lider. To je budući poduzetnik, budući omladinski radnik koji prije svega uči se da vodi druge, ali također kroz metode rada sa vršnjacima uči da ih potakne na omladinski aktivizam, na volonterizam. Završila sam osnovnu školu Pazar i sada sam na toj raskrsnici kad treba da upišem srednju školu i ja sam baš odabrala savremenu umjetničku. Pored savremenu umjetničke sam planirala gimnaziju. To mi je bila nekako namjera da ovamo učim o umjetnosti, a ovamo ipak da malo više radim za budućnost. Idem u građevinsko-geodetsku školu, smjer grafički dizajn. Imam 16 godina i nekako, pošto idem u pozorište mladih, nekako mi je za film i za fotografiju sve više privlačilo to da više naučim, da više radim. I onda se pojavila ta savremena umjetnička škola gdje sam se odmah pronašao tu i gdje sam odmah rekao mami, ja ovo moram upisati. Tako da mi je nekako to postaklo da učim nešto novo. Kadar koji će obrazovati buduće umjetničke radnike su partneri i stručne saradnice Pozorišta mladih u Tuzli iz Bosne i Hercegovine i regiona. Ja ću imati priliku u ovoj školi da upoznam nove polaznike sa
sa dva potpuno nova predmeta. U Bosni i Hercegovini su to novi predmeti na nivou srednje škole definitivno. Prvi predmet je likovno oblikovanje prostora koji ću predavati u prvoj godini, a drugi predmet je scenski kostim i osnove odjevanja koji ću predavati u četvrtoj godini. I jedan i drugi predmet su zaista, ja mislim, vrlo zanimljivi i vrlo primjenjivi za ova dva profila koji će se obrazovati u našoj srednjoj školi, zato što pružaju jedan uvid u likovni aspekt njihovih budućih zanimanja, koji je, kako da kažem, uvijek je dobrodošao, pogotovo za animiranje, to jest za prezentaciju neke nove ideje i za animiranje ne samo publike, nego i nekih budućih saradnika. Sama ova škola koja je formirana za mene je jedna vrsta herojskog projekta, pogotovo zato što je na jedan vrlo, vrlo ozbiljan način izvršeno istraživanje potreba za određenim zanimanjima koji ljudi rade, a za te poslove nema stručnosti, nema diploma koje bi se mogle verifikovati za takva zanimanja. Polje interesovanja gdje mi želimo poslati naše učenike, prije svega na praktičnu nastavu kroz treći i četvrti razred, onda naravno i kroz projekte zapošljavanja, jesu centri ustanove za kulturu i informisanje širom kantona, jesu osnovne i srednje škole kao stručni saradnici u vođenju van nastavnih aktivnosti i naravno ono što nam je dragocjeno i bitno, mi kroz projekte udruženja i pozorišta koji su osnivači ove škole zapravo vidimo potrebu za ovim zanimanjem i definitivno smatramo da ćemo prvu generaciju mi, ako ništa drugo, imati gdje angažovati. U martu 2021. godine prijemni ispit položilo je 13 učenika u predroku. 12. i 13. juna bit će održan drugi upisni rok, kako je i planirano Zakonom o srednjem obrazovanju Tuzlanskog kantona. Polaznici polažu prijemni ispit koji uz školske ocjene uključuje i provjeru sposobnosti i darovitosti za određeno područje.